1989. stanovnici stambene četvrti u Virginiji okupili su se zbog proslave praznika. Za Tammy Brennan i njezinu petogodišnju kći Melisu, Božić je oduvijek bio poseban. No djevojčica je nestala. Nestanak je potaknuo obimnu istragu. Ali hoće li pronaći djevojčicu prije nego bude prekasno? U 1989. ispred gotovo 200 svjedoka nestalo je dijete. Petogodišnja Melissa Brennan nestala je tijekom božićne zabave. Djeca znaju odlutati, ali uskoro je postalo jasno da se ovdje ne radi o izgubljenom djetetu. Netko je odveo Melissu. Postoji li išta što se može usporediti s majčinom žalošću? Ja sam Jim Kellstrom, bivši ravnatelj FBI ureda u New Yorku. Sve žrtve zaslužuju pravdu. Svi kriminalci moraju biti kažnjeni. Ali kada zločin uključuje dijete, ulozi postaju puno viši. Trećeg prosinca 1989. u stambenom bloku Woodside u gradu Lortonu održavala se božićna zabava. Woodside je bio prilično velik, no ljudi su bili prijateljski nastrojeni jedni prema drugima. Djeca su uvijek bila uzbuđena kada bi se odvijala neka zabava. Samohrana majka Tammy Brennan smatrala je da je Woodside sigurna stambena četvrt za odgoj njezinog djeteta Melise. Kako se je spuštala večer, Tammy je odlučila stati da bi posjetila prijateljicu prije nego što ode kući. Izgubila je kćer iz vidokruga na samo nekoliko sekundi. Ali to je bilo dovoljno da se dogodi najgora noćna mora svake majke. Melissa je nestala. Odmah su pozvali policiju. Detektiv Bill Wilden je rekao Tammy da će učiniti sve što je u njihovoj moći. Detektivi su počeli ispitivati ljude koji su bili prisutni na zabavi. Richard Rappaport, zapovjednik odsjeka policije koji se bavi potragama, pridružio se potrazi. Jedna od mogućnosti bila je da se jednostavno sakrila negdje u zgradi, ili da se igra s prijateljima, ili je odlutala. Patrolni policajci su izvrsno obavili svoj posao i pretražili detaljno zgradu i područje oko zgrade. Noć 3. prosinca je bila izuzetno hladna, pa netko tko ima 5 godina bez puno zaštite najvjerojatnije ne bi preživio tu noć. That cold. All the adults that can participate, I need you outside with flashlights,
Rappaport je koordinirao još precizniju potragu područja u kojoj su sudjelovali patrolni policajci i desetine dobrovoljaca. Skoro 100 susjeda, policajaca i vojnika pročešljali su šumu u blizini stambene četvrti. Policajci su počeli ispitivati 200 ljudi koji su bili prisutni na zabavi i obavili su razgovore s još 400 drugih. Iako je četvrt bila velika, mnogo stanovnika je poznavalo Melisu i znali su da je sramežljiva. Šokirani činjenicom da je nestala, većina njih je izrazila sumnju da bi ona nekamo otišla bez svoje mame, a pogotovo ne s nekim nepoznatim. Detektiv Wildan je ispitivao temi o njezinoj prošlosti, mogućim neprilikama sa susjedima ili s poslodavcem. Ona je bila računovotkinja i nikada s nikim nije imala problema. U Woolsideu je živjela već više od 3 godine, to jest od razdoblja kada se rastala od svog supruga. Ona i njezin bivši suprug su bili u dobrim odnosima. Kada su detektivi otkrili otvoreni prozor kotlovnice, zatražili su od Jima Gogana, istražitelja mjesta zločina, da pregleda tu lokaciju. To su bila glavna vrata. Jedina raspoloživa vrata je za izaći van. Osim ako izuzmemo hodnik koji se nalazio kod WC-a i kotlovnice, imali su velike prozore. A i sama kotlovnica je imala prozor za koji su otkrili da je bio otvoren. I s obzirom na tu činjenicu, pretpostavili su da je možda tim putem odvedena iz zgrade. Potraga za djetetom koje je nestalo, odjednom je postala potencijalna otmica. Policija je saznala da se čovjek koji održava stambenu četvrt ponašao čudno, čak bizarno. Nekoliko žena je prijavilo kako su se osjećale uvrijeđene izuzetno vulgarnim seksualnim prijedlozima Caleba Hughesa. Postojala je mogućnost da je oteta iz nekih seksualnih pobuda i da je možda zlostavljana, ali smo se itekako nadali da ćemo je pronaći prije nego što joj život bude u opasnosti. Detektivi su iz temina stana prikupili spavačice, četke za kosu i posteljinu, sve što bi imalo Melisine tragove. I dok su detektivi nastavili ispitivati ljude na zabavi, saznali su još uznemirujućih detalja vezano uz ponašanje Hughesa tu večer. Proveo je neobično puno vremena igrajući se s djecom. Roditeljima je bilo nelagodno kad bi vidjeli da dira djecu. Na zabavi nije bio obučen poput drugih. Bio je u svojoj radnoj odjeći. Tijekom zabave je proveo jedno vrijeme razgovarajući s Melisinom mamom. Komentirao je Melisu i ponudio je da odvede nju i neku drugu djecu na WC ako treba. Jednostavno, za čovjeka njegove dobi ponašao se veoma sumnjivo u blizini djece. Kako su sumnje rasle, detektivi su otišli njegovoj kući, ali mi je njegova supruga rekla da nema pojma gdje bi mogao biti. Otišao je sa zabave malo prije našeg dolaska. Živio je svega nekoliko kilometara dalje, ali nama je trebalo nekoliko sati da ga kontaktiramo, zato što se još nije vratio kući.
Konačno, 2,5 sata nakon Melissinog nestanka, Caleb Hughes je nazvao policiju. Prilikom ispitivanja tvrdio je da je išao kući duljim putem. Policajci su odmah primijetili da je imao drugu odjeću od one koju je nosio na zabavi. U perilici rublja pronašli su odjeću koju je nosio, isto kao i tenisice i kožni remen s koricama za nož. Noža nije bilo. Nije ga bilo nekoliko sati i smatrali smo sumnjivim to što je po povratku kuće usred noći, kada je njegova obitelj spavala, osjetio potrebu da opere sve što je nosio, uključujući i cipele. To je samo pridonijelo našem interesu o tome gdje se do tada nalazio. Kako je Hughes oklijevao išta govoriti u prisustvu svoje žene, policajci su ga odlučili odvesti u sjedište na daljnje ispitivanje. Sumnjajući da Hughes možda skriva da je to vrijeme proveo s djevojkom, policajci su mu željeli omogućiti da ispriča stvarnu priču. Do you know Melissa Brannon? No, I do not. Na iznenađenje detektiva, Hughes nije imao alibi. Tvrdio je da nema pojma tko je Melissa, da je kući išao dužim putem, sam, i da je onda stavio odjeću na pranje. Why were you washing your shoes tonight? You normally wash your shoes with your clothes? Sometimes, yeah. What were they dirty with? Imao je izgovor da se radi o njegovoj jedinoj radnoj odjeći i da sljedeći dan mora na posao. Te da je ta odjeća bila prljava i trebao ju je oprati. No, not right now. I'm free to go. Yeah, you're free to go. But I know you're guilty. Well, you're gonna have to prove it then, aren't you? Caleb Hughes postao je glavni osumnjičeni. Detektiv Bill Wilden je kontaktirao državnog odvjetnika Roberta Hourana. Sumnjalo se da je u pitanju ubojstvo. Dao je izjave koje uopće nisu bile prikladne za nekoga tko je osumnjičen za zločin. Normalno bi bilo pomisliti da one sekunde kad bi nekog sugerirao da ste vi oteli petogodišnje dijete, sigurno bi rekli, naravno da nisam. No, kod njega takve reakcije nije bilo. U stvari, u jednom trenutku rekao je, dokažite. Opet čudna reakcija za nekoga tko s tim nije imao ništa. Melissinu sliku su otisnuli na stotinama letaka. Potraga se proširila južnije do autoceste. Poslali su vojnike da obave ogromnu potragu kroz šumu, uzduž pruge. I kako su se pojavljivale različite ideje gdje bi mogla biti, opet su okupljali stotine ljudi da pretraže i prođu ta područja. Auto koji je Hughes vozio te noći pripadao je njegovoj supruzi. Zaplijenjen je i pretražen. Testovi otisaka prstiju ukazali su samo na otiske prstiju članova Hughesove obitelji. Skupljene su vlasi i vlakna iz unutrašnjosti automobila. Taj tip dokaza se obično skuplja usisivačem, ali u tom autu je jednostavno bilo previše otpada. Kada sam prvi put prišao u auto, samo sam rekao, ajme. Imali su dva velika psa. I ti psi su puno boravili u tom autu. Bio je pretrpan prljavštinom i otpadom. A ja sam samo rekao, ovo će stvarno biti izazov.
Odlučio sam koristiti široku traku za izoliranje umjesto usisivača u nadi da ću samo doći do onoga što se nalazilo na površini. To je zasigurno bila neobična tehnika. Tijekom mog radnog staža to je bio prvi put da sam se susreo s takvom tehnikom, a sada je to veoma uobičajena tehnika. Gauguin je zatim stavio traku između slojeva prozirnog najlona, tako da je se netaknuto može ispitati pod mikroskopom. Melissin je nestanak ubrzo postao glavna vijest na području grada Washingtona. Melissa Brennan je visoka 90 cm, ima 24 kg, plave oči i pepeljastu plavu kosu do ramena. Imala je ružičastu skijašku jaknu, crvenu nabranu suknju i crne cipele sa zlatnim kopčama. Te noći kada se održavala zabava, Melissa je imala tamo plavi sintetički pulover s velikom pticom iz dječje emisije Ulica Sezam, crvene najlonke, crvenu pamučnu suknju i rozu jaknu. Kada sam na traci pronašao crvena i plava vlakna, bio sam uzbuđen, ali bio sam i zabrinut, zato što smo onda trebali pronaći nju da bismo identificirali odjeću. Bez Melisse bi to bilo veoma teško. Kada je Gauguin proveo testiranje luminolom na unutrašnjosti auta, pronašao je tragove krvi na volanu, kočnici i otiraču na podu. Koliko god je testiranje luminolom prilično točno što se tiče određivanja krvi, toliko je nezgodno što isto tako može uništiti genetske karakteristike uzorka. Kada sam poprskao volan, došlo je do reakcije na volanu i na papučicama vozila. To je mjesto gdje je isto kapala krv. Ti su uzorci prikupljeni za analizu. Hughesove cipele su oprane, ali laboratorij je bio u mogućnosti identificirati potencijalne mrlje krvi na potplatama. Postalo je veoma sumnjivo kada sam zaprimio odjeću od policajaca koji su pretraživali kuću i primijetili da je prerezao tenisice. Zašto je išao rezati tenisice? I zašto sam ja dobio reakciju na krv na papučici za gas? Sigurno je da je Caleb Hughes pokušavao prikriti svoje tragove kako bi izbjegao vezu sa zločinom. What is your name? Caleb Hughes. How old are you? Detektivi su sve više bili sigurni da bi od Hughesa mogli dobiti priznanje. Doveden je na testiranje pomoću detektora laži. Nije imao nikakvo objašnjenje za nove ureze u tenisicama. No. Kao ni za kašnjenje prilikom dolaska kući, koje je trajalo 2,5 sata. Ispalo je da nikada nije ni postojalo objašnjenje. Rekao je, išao sam kući dužim putem. To je najbolji odgovor koji su od njega dobili. Did you kill Melissa Brandon? No. Kada je Hughes negirao da je ubio Melissu, osoba koja obavlja testiranje putem detektora laži, Rick Daniel, bio je siguran da laže. Negirao je da je ikada vidio to dijete. Negirao je da zna o kome se radi. Pokazali su mu njezine slike. Tvrdio je da je nikada nije vidio. Naravno da je policija znala da to nije istina. Daniel je bio apsolutno zadovoljan sa znanjem da on nešto skriva, da laže u vezi s nečim. Pokušavao ga je prevariti. Ali naravno, kao što možda znate, ništa od toga se po zakonu ne smatra dokazom. Nije vam dozvoljeno to koristiti na sudu. Istražitelji su bili uvjereni da je Hughes oteo i zatim naudio maloj djevojčici. Potvrđeno je da je istraga koja se bavi nestankom petogodišnje Melissa Brennan usmjerena na jednog sumnjivca. Policija će nastaviti tragati. Izdana je obavijest o nagradi od $10,000 za bilo kakve informacije vezane uz Melissu.
Za Tammy Brennan i njezine roditelje sati su prolazili u bolnom čekanju. Melissin je nestanak naelektrizirao malu ruralnu zajednicu predgrađa Washingtona. Prije samo 5 mjeseci, 10-godišnja Rosie Gordon vozila se na biciklu kada je bila oteta, silovana i ubijena. Njezin ubojica nikad nije pronađen. Rosina majka je bila potpora Tammy Brennan. The yellow ribbons that punctuate trees and balconies at the Woodside apartment complex in Lorton. Kada je Melissi nestanak objavljen na vijestima, cijela je zajednica dala podršku. Žute vrpce počeli su se pojavljivati na božićnim drvcima diljem područja. Po svim naznakama, Tammy je bila divna majka, s jako puno ljubavi i veoma zaštitnički raspoložena prema svom djetetu. Melissa je bila njezina jedinica i mislim da su jednostavno svi ti faktori dirnuli ljude, te su se doslovno mogli s njom poistovjetiti. Ljudi su suosjećali s obitelji Brennan. Stotine ljudi dobrovoljno se prijavilo za postavljanje letaka diljem regije. Nacionalni centar za nestalu i izrabljivanu djecu poslao je Johna Gouda, jednog od svojih savjetnika za potragu i spašavanje. Mi smo zakonski regulirani kao ustanova kroz koju se filtriraju sve informacije o nestalim osobama. Isto tako pomažemo obiteljima i snagama reda i zakona kao veza između te dvije strane. Nakon prikupljanja podataka, Gould i njegov partner otišli su direktno u prostorije kluba koji pripada toj stambenoj četvrti. Vani su pronašli tragove stopala odrasle muške osobe, koji su vodili od prozora kotlovnice do puknute drvene ograde, na kojoj je najviša prečka nedavno slomljena. Otkrili smo da je došlo do prijenosa na drugu stranu ograde na malo parkiralište blizu kluba, na onaj dio parkirališta gdje se nalazi napušteni restoran ili neka druga zgrada, i ondje tragovi prestaju. Od samog početka pronašli smo tragove odrasle osobe, a u niti jednom trenutku nismo pronašli tragove djeteta. Tako da smo smatrali da trebamo tražiti otmičara i bili smo prilično sigurni da je Melissu otmičar najvjerojatnije nosio čak od prozora do mjesta gdje su ona i otmičar ušli u auto. Ali kamo bi je Hughes odveo? Detektivi su dobili korisnu informaciju tijekom razgovora s Hughesovom suprugom. Bila je sumnjičava da on nekamo ide poslije posla. Nije željela da ikamo ide, osim na posao i nazad kući. Tako da je bez njegovog znanja zabilježila stanje na brojilu za kilometre. I rekla nam je da je sljedećeg dana ponovno provjerila kilometražu i da je na brojilu bilo 18 km više. Sada smo imali dodatnu informaciju o tome koliko je daleko mogao otići tu noć. Prvo smo označili mjesto zločina. Zatim smo locirali kuću Caleba Hughesa. Zatim smo uzeli uže dužine 18 linearnih kilometara. Povezali smo dva kraja tog užeta i stavili ih preko pribadača. Onda smo jednostavno uzeli olovku i definirali to područje. Tako da je svaki kraj tog užeta predstavljao vanjske granice potrage, koja je provedena 8. prosinca. U roku od 3 dana nakon nestanka Melisse Brennan, istražitelji su na području od 67 kvadratnih kilometara organizirali zajedničku potragu u kojoj su sudjelovali vojska, policija, civilna patrola zračnog prostora i obalna straža. We have a 12-mile radius that we need to cover. Black patent leather shoes, the gold boots, a pretty fitted jacket. We had dozens of. Imali smo desetine timova za traganje koji su se sastojali od obučenih ljudi iz redova snaga reda i zakona, civilnih dobrovoljaca i vojnog osoblja. Pretraživali su korak po korak. Svako od tih područja bilo je raščlanjeno i svakom u timu je dodijeljeno jedno. Dobili su posebne upute kako pretraživati. Ako bi pronašli išta što bi smatrali dokazom, to su trebali označiti. A mi smo onda slali timove stručnjaka koji se bave mjestima zločina. Okay.
U ovom trenutku nemamo nikakav pomak u odnosu na saznanja koja smo imali jutros. Dobrovoljci su bili frustrirani i izuzetno razočarani. Sjećam se da su postojale večeri kada sam odlazio kući i moja bi obitelj vidjela vijesti o tome da je prošao još jedan dan potrage i moja djeca bi rekla, tata, hoćeš li pronaći tu djevojčicu? I mislim da su se takvi razgovori vodili u domovima desetina istražitelja i policajaca koji su radili na ovom slučaju. Gogan je otišao do obližnjeg FBI laboratorija s dokazima koje je prikupio iz auta. Najnovija FBI tehnologija imat će ključnu ulogu u povezivanju vlasi, vlakana, mrlja krvi s Melissom Brennan. Morate poduzeti izuzetne mjere da biste pokušali reproducirati okruženje u kojem se žrtva nalazila, ako je to uopće moguće. Isto tako treba ustanoviti kakve vlasi eventualno ima žrtva, kakvu odjeću je nosila te večeri kada je nestala. I dok ne pronađu Melissu, nemoguće je podnijeti kaznenu prijavu protiv Caleba Hughesa, osim ako ne bude pronađen neki izuzetni dokaz. Didrik i ostali laboranti bili su iznenađeni velikim brojem vlakana sa suvozačeva sjedala u autu. Identificirano je skoro 70 različitih vlakana. That included the blue acrylic fibers. Među njima su se nalazila i plava sintetička vlakna, crvena pamučna vlakna, crne dlake zeca i, koliko se sjećam, jedna do dvije vlasi. To je jako puno. Sounds like a small number. That's huge. Kada se FBI pridružio toj istrazi, agenti su proveli vlastitu istragu kuće Hughesovih. Kada je u javnost pušteno ime Caleba Hughesa kao jedinog i glavnog sumnjivca u ovom slučaju, uslijedila je medijska ludnica. Protiv Hughesa nije podignuta kaznena prijava, no FBI ga motri 24 sata dnevno. Federalni istražitelji sinoć su obavili pretres kuće sumnjivca. Otkrili su nekoliko stvari koje su odnijeli u FBI laboratoriji da bi ih testirali i vidjeli ima li išta što povezuje tog čovjeka s Melissom. U međuvremenu FBI-ev službeni komentar je bio "nemamo komentara". FBI je u istragu uključio i federalnu veliku porotu. Ona je Hughesu naredila da obavi analizu krvi i druge forenzičke testove. Hughes se itekako potužio tijekom intervjua da mu je život uništen invazijom. Na površinu su isplivali detalji o njegovoj problematičnoj prošlosti. Hughes je odrastao u nasilnom, neprikladnom okruženju. Bio je maloljetni delikvent, dugo se drogirao i pio. I djeca su ga privlačila na čudan, uznemirujući način. Kao odrasla osoba osuđivan je zbog krađe. Za pripomaganje prilikom delikventnih radnji maloljetnika. Dokazi su ukazivali da je provodio puno vremena s malom djecom. Ne s nekim dobi Melissa Brennan, ali s puno djece na početku puberteta. U laboratoriju su FBI ispitivači počeli analizirati mrlje na potplatama Hughesovih cipela. Iako je luminol uništio uzorke iz auta, bili su sve više uvjereni da ti sitni tragovi sadržavaju proteine koji mogu utvrditi bitnu vezu s Melissom. Uzorci su predani na DNK analizu i na serološke testove. Petnaest dana nakon Melissine otmice održano je bdijenje za Melissu u stambenoj četvrti.
Tijekom tih božićnih blagdana 1989. svake večeri na vijestima u 6 sati prikazivali su video snimku Melisse Brennan, koju je snimio njezin djed. Siguran sam da sam se osjećao poput mnogih ljudi koji su gledajući taj video zapis na televiziji svaku večer osjećali da poznaju to ljubko dijete. Nakon Nove godine, sudac u susjednom okrugu primio je pismo od službenika koji je bio zadužen za Hughesovu uvjetnu kaznu. Obavijestio ga je da je Hughes prekršio uvjetnu kaznu koju je dobio zbog krađe auta prije 2 godine. 24. siječnja sudac je ukinuo Hughesovu uvjetnu kaznu i on je konačno završio iza rešetaka. Najranije je mogao biti pušten u studenom, što je onda dalo dosta vremena tužitelju da sastavi slučaj. Bez dovoljno dokaza da bi se mogla podići kaznena prijava, Hughes bi bio na slobodi. Ali sada, kada je Hughes iza rešetaka, FBI je imao dovoljno vremena. Još uvijek je postojala mogućnost za pronalazak Melissinog trupla, ali bez njega slučaj će se morati graditi u FBI laboratoriju. Doug Diedrich, FBI-ev ispitivač, pronašao je prijelomnu točku u slučaju. Sjetio sam se nekih crnih, životinskih dlaka među smećem iz auta. Pregledavajući spavačicu djevojčice, primijetio sam slične crne dlake. To me zaintrigiralo. Usporedio sam ih i radilo se o istoj obojenoj zečjoj dlaci. Zečje dlake iz auta Hughesovih i one koje su pronađene na Melissinoj spavačici imale su specifičnu teksturu i bile su identične. Tammy Brennan imala je bundu od zečjeg krzna i nosila ju je na božićnoj zabavi. Bila je obojena u izuzetno rijetku plavo-crnu boju. Diedrich je ustanovio ključnu vezu između Melisse i auta Caleba Hughesa. Radilo se o istim dlakama koje su bile prisutne na prednjem sjedištu auta i u djetetovom okruženju, na njezinoj spavačici. I dalje je trebalo još kopati da vidimo možemo li pronaći još neka dodatna vlakna koja mogu biti korisna. Počeo sam pobliže gledati. Pitao sam se neka pitanja vezana uz dokaze. Zato što mi dokazi govore. Može zvučati čudno, ali je to tako. Kako su tjedni prolazili, život u okrugu Fairfax vratio se u normalu, a Tammy Brennan nije bila ništa bliže pronalasku svog djeteta. Izuzetno je teško za obitelji nositi se sa svim što se dogodilo, a i prisutno je to da još uvijek pokušavaju zadržati tračak nade da je njihovo dijete živo, a onda shvaćaju da je veoma vjerojatno da nikada neće dijete pronaći živo, a i da možda nikada neće pronaći truplo djeteta ako je i ubijeno. Tammy je bila prisiljena suočiti se sa realnošću. Gotovo da nisu postojale nikakve šanse da je Melissa još uvijek živa. Željeli smo završiti ovaj slučaj. Ne samo završiti u smislu da identificiramo i progonimo sumnjivca, nego smo željeli odgovoriti na pitanje što se dogodilo Melissi Brennan te večeri. Takva su pitanja mučila Tammy Brennan. Bila je u depresiji i nije mogla raditi. Agent Diedrich je pregledao plava sintetička vlakna i crvena pamučna vlakna. Na prvi pogled činilo se da odgovaraju opisu koji je dobio vezano uz crvene najlonke i pulover s velikom pticom koje Melissa nosila te večeri.
ali bez identičnog kompleta koji bi mu omogućio usporedbu vlakana, on nije mogao dalje. Otišao sam kući i s obzirom da imam djecu negdje te dobi, razgovarao sam sa ženom. Rekla je da ako se na kompletiću nalazi velika ptica, vjerojatno se ti kompleti prodaju u robne kući JCPenney. Dietrich je pitao suprugu ima li kod kuće stare JCPenney kataloge. Bio je iznenađen kada je pronašao sliku kompleta koji je točno odgovarao opisu kompleta kakav je nosila Melissa. It's a JCPenney's catalog. I collected it 2 years ago at Christmas. Oh, great. FBI je kontaktirao robnu kuću JCPenney. Više od 2 mjeseca Tammy Brennan je nestrpljivo čekala pored telefona da dobije ikakve informacije ili vijesti o svojoj kćerki. No onda, sasvim neočekivano, zazvonio je telefon. Muški glasio je rekao da ima Melissu i da traže otkupninu i da ona mora dostaviti $75,000 sljedeći dan ili će oni ozbiljno nauditi djevojčici. Prema statističkim podacima, dijete koje je oteo neznanac obično biva ubijeno u roku od 3 sata nakon samog čina otmice. Tako da su šanse da je Melissa bila živa nekoliko mjeseci nakon otmice bile jako male. Mom, they have Melissa. I don't know who. They just called. Detektiv Wilden ju je upozorio da se ne nada previše. No, don't call anyone. I'll tell you all about it. Just come over right now. Okay. Dao je upute Tammy Brennan da surađuje u skladu sa zahtjevima za otkupninu, u nadi da će joj pronaći kćer živu. FBI je koordinirao akciju. Brzo su ih uhitili. Ali jesu li oni držali Melissu? Informacije koje su ponuđene tijekom poziva u vezi s otkupninom bile su toliko nejasne i općenite da je bilo sasvim moguće da je osoba koja je nazvala to sve saznala gledajući vijesti ili čitajući novine. Obično kada se radi o pravom zahtjevu za otkupninom, oni imaju veoma specifične informacije koje zna samo otmičar. Dvojica uhićenih mladića bili su bivši studenti i cimeri koji su na taj način lagano htjeli doći do novaca. Osudili su ih na osnovi 5 točaka optužnice, uključujući i zavjeru i iznudu. Ispalo je da se radilo o strašnoj prijevari. Sama pomisao da ste to u stanju napraviti majci koja prolazi kroz ono kroz što je ona prolazila. FBI laboranti su izdvojili i analizirali svaku dlaku i vlas pronađenu u autu. Konačno je pronađena vlas koja je bila veoma svjetla, jedina takva pronađena u vozilu. No radilo se o vlasti koja je bila identična onima koji su pronađene u Melisinoj četki za kosu. Trebalo je utvrditi odgovaraju li te ljudske vlasti Melisinima. Ali i to neće biti dovoljno ako se ne uspije nabaviti identični komplet s velikom pticom, koji onda treba biti podvrgnut analizi. S obzirom da se radilo o posebnom božićnom kompletu koji su proizveli samo jedanput, nisu ga mogli pronaći na skladištu. Robna kuća je FBI ustupila popis ljudi koji su taj komplet kupili.
FBI agenti diljem zemlje locirali su te ljude i utvrdili imaju li oni još uvijek komplet s velikom pticom, kojeg su kupili preko JCPenney kataloga. I na kraju su uspjeli locirati taj jedan komplet kod obitelji koja ga je još uvijek imala. On im je trebao kao uzorak. Mogućnost da dođu do kompleta radi usporedbe u ovom slučaju može odigrati ključnu ulogu. FBI je zamolio obitelj da svoj komplet pošalju u kriminalistički laboratorij. Prilično se dobro sjećam tog dana. Znao sam da dolazi taj kompletić. Boja tkanine bila je tamno-plava. No vlakna koja sam ja pronašao bila su nekako ljubičasto plava. Tako da kada je paket stigao, opet sam se nelagodno osjećao, jer sam mislio da sam na dobrom putu, a opet nisam. Nisam želio pogriješiti. Otvorio sam kutiju i naravno da je komplet imao ljubičasti ton u sebi. Tako da sam se odmah osjećao bolje pri pomisli da možda ipak imam pravu boju. Vlakna su izvučena iz crvene pamučne suknje iz plavog sintetičkog pulovera. Detaljna analiza vlakana ukazala je da se radi o vlaknima identičnim onima koja su pronađena u autu Hughesovih. Ono što sam tražio bili su dokazi koji bi ukazali na to da se dogodila otmica i da se žrtva najvjerojatnije nalazila na prednjem sjedištu auta osumnjičene osobe. S novim dokazima tužiteljstvo će moći sastaviti priču o radnjama Caleba Hughesa one noći kada je Melissa nestala. Tijekom zabave Hughes se nabacivao nekim ženama, no kada su ga one odbile, potražio je zamjenu za njih. Pod utjecajem alkohola, Caleb Hughes je postao očajni grabežljivac. Bacio je oko na djecu. Čekao je na priliku. Kada je iskrsnula, Hughes je zgrabio nevino dijete koje mu je vjerovalo. Hey, Melissa. Hey. Remember me? Otmicom Melissa Brennan, Hughes je preskočio granice pojmljivog. Analizom duplikata kompleta s velikom pticom došli su do jakih dokaza. To će biti jak dokaz u procesu protiv čovjeka kojeg su smatrali bešćutnim napasnikom i ubojicom djece. Ali agent Diedrich je morao uvjeriti porotu da je nemoguće da su vlakna iz bilo kojeg drugog izvora osim iz Melisinog kompleta. Tražio je od FBI-a da mu daju bilo koju stvar napravljenu od tamnoplave sintetike. Skupio je više od 100. Trebali smo vidjeti odgovaraju li vlakna koja sam pronašao u autu Caleba Hughesa vlaknima koje su mi donijeli. Odgovor je bio negativan. Iz tih stvari Diedrich je prikupio 126 različitih sintetičkih vlakana. Od skoro 8000 testova, samo je jedan bio uspješan u smislu da se radilo o točnom, mikroskopskom preklapanju s plavim sintetičkim vlaknima koja su pronađena u Hughesovom autu. Kad god uspijete dobiti da se dvije stvari preklope, to ima puno značenja. To nije nešto što se događa na sumce.
ali ipak ne možete negirati mogućnost da bi mogla biti slučajnost. Ipak, nakon što se ovim bavim mnogo godina, baš i ne vjerujem u slučajnost. Tri tjedna prije suđenja dogodio se zapanjujući razvoj događaja. Policija je pronašla truplo djeteta pored autoceste. Nazvao sam Wildena, sjeli smo u njegov auto i nisam ni trenutka sumnjao da to nije to. Hughes je poznavao to područje i ondje je provodio dosta vremena. Rekao sam si da to mora biti to. Dio uz autocestu bio je gusto pošumljen. Bilo je jednostavno sakriti truplo među gustom vegetacijom. Bilo je malo vjerojatno da bi netko pronašao ljudske ostatke, ali netko je pronašao truplo. Ako se radilo o Melisinom truplu, mogli su staviti Hughesa iza rešetaka na osnovi prvostupanjskog ubojstva. Čim smo stigli i čim sam ga vidio, znao sam da to nije Melissa Brennan. Zato što je skelet imao prstenje na tri prsta. Ali radilo se o djevojčici kojih 12, 13, 14 godina, čije se truplo ovdje nalazilo već pola godina. Truplo te djevojčice nikada nije identificirano. Skoro godinu dana nakon Melissinog nestanka, Hughes je uhićen. Horan je odgodio optužnicu za nekoliko mjeseci u nadi da će Melissino truplo biti pronađeno. Do tog trenutka svi smo već bili prilično uvjereni da se tom djetetu dogodilo ono najgore. Nažalost, prema zakonu Savezne države Virginije, možete nekog optužiti za ubojstvo ako i ne postoji truplo, ali morate dokazati gdje se ubojstvo dogodilo. Mi nismo imali mogućnosti dokazati gdje se dogodilo, tako da ga nismo mogli optužiti za ubojstvo. Otmica s namjerom oskvrnuća najjači je slučaj koji su mogli dobiti protiv njega. Hughes je tvrdio da nije kriv. Majka Tammy Brennan morala je saznati što se dogodilo i vidjeti pravdu na djelu. Izuzetno je važno da obitelj tog djeteta ima konačne odgovore, da znaju što se djetetu dogodilo, čak i kad vijesti nisu ugodne. Moraju biti u mogućnosti završiti tu priču, sahraniti dijete na način na koji to zaslužuju i nastaviti živjeti dalje svoje živote. Suđenje je započelo 26. veljače 1991. Hoganova strategija bila je ukazati na Hughesovo devijantno seksualno ponašanje tijekom zabave. Doveo je nekoliko svjedokinja koji su se prisjetile vulgarnih seksualnih prijedloga s kojima im je pristupio i druge svjedoke koji su rekli da je proveo dosta vremena igrajući se s Melissom. Njegovo je ponašanje otišlo još dalje u krajnost kada se pokušao riješiti dokaza. Kada je oprao odjeću, kožni remen, tenisice. Nije mogao objasniti otkuda svježi urezi na potplatama njegovih tenisica. Isto tako nije mogao objasniti gdje je bio 2,5 sata između odlaska sa zabave i dolaska doma.
Ali problem za obranu je da nekako moraš objasniti to vrijeme, a on nikada nije imao objašnjenja, jer to bi pokopalo naš slučaj. Naš slučaj je gotov ako možeš objasniti bilo koji dio tog vremena. Iako se iz testova krvi Stenisica nije moglo dokazati ništa, tužiteljstvo je bilo u mogućnosti pokazati poroti kako odgovaraju zečje dlake, vlasi, kose i vlakna pronađena u Hughesovom autu. Obrana je tvrdila da su dokazi bazirani na dlakama i vlasima dokazi na bazi indicija. Možda jesu, ali se radi o jakim dokazima na bazi indicija. Da bi dobio maksimalnu kaznu za Hughesa, Horan je trebao uvjeriti porotu da je Hughes namjeravao oskvrnuti Melissu onog trenutka kada ju je doveo u svoj auto. Jedini način na koji su vlakna s njezina kompleta mogla biti pronađena na sjedištu je da joj je kaput bio skinut dok je bila u tom autu. Tužiteljstvo je optužilo Hughesa da je išao skidati Melissin kaput s jednom jedinom namjerom, a to je pokušaj da je oskvrne. Točno je da je petogodišnjakinja posjednuta protiv svoje volje na prednje sjedište tog auta. Suđenje je trajalo 8 dana. Nakon 9 sati vijećanja, porota ga je proglasila krivim zbog otmice Melisse Brennan. Osuđen je na 50 godina zatvora. Članovima obitelji time slučaj nije završen. Zato što postoji vječna nada da će se jednoga dana to dijete pojaviti. To je veoma teško. Caleb Hughes je u zatvoru, a truplo Melisse Brennan nikada nije pronađeno. Tammy Brennan se preselila, ali nikada nije promijenila broj telefona koji je Melissa znala na pamet, nadajući se da će možda jednog dana nazvati.